Dobro večer, možete li mi molim vas predstaviti sebe i vašu udrugu? Da, ja sam Vesna Šošin, znači nastavnica glazbe u glazbenoj školi, Matoslav Sinjski u Bjelovar, i voditeljica zbora, češkog zbora Katežine i vokalne skupine Rozmarinka u Češkoj Oblici. Kako to da ste se okupili ovdje večeras u Češkoj Oblici? Ovo je zapravo sada već tradicionalno veće druženje zborova pod nazivom Zlatna dob. Naime, moram reći da svi ti češki zborovi zapravo okupljaju stariju populaciju, pa smo se mi zato i odlučili na takav naziv, zapravo Zlatna dob, gdje okupljamo češke zborove, ali ove godine imamo i goste, to je pjevačka skupina Mađara. Koliko je udruga okupljeno večeras ovdje? Ovdje su večeras 4 zbora, to je Češka beseda Jazvenik, Češka beseda Treglava, predstavnici mađarske nacionalne manjine iz Grubišnog Polja i Češka Obec Bjelovara kao domaćin.